U Evanđelju po Mateju u 8. poglavlju od 28. stiha čitamo o dva opsjednuta čovjeka iz Gadare koji su živjeli u grobovima i koji su bili toliko bijesni, kaže evanđelist Matej, da nitko nije mogao proći tim putem. Kada su čuli da tuda prolazi Isus, krenuli su mu u susret i vikali: "Što hoćeš od nas, Isuse Sine Boži?" Uznemirili su se. Ali ne ta dva čovjeka, već demoni koji su bili u njima. Neki drugi prijevodi ovdje za opsjednute koriste termin bjesomučan, bjesomučni. To je staroslavenski, odnosno crkvenoslavenski izraz i označava one koji su mučeni od bjesova. A bjesovi su zapravo demoni. Oni koji su mučeni od bjesova su zapravo mučeni od demona, zapravo su u posjedu demona, odnosno opsjednuti. Dakle, odatle dolazi i naša riječ bjesan. Što se događa kada smo doista bjesni? Ili kada susretnemo bijesnog, doista bijesnog čovjeka, bijesnu osobu. Često ljudi kažu kada su bijesni da su van kontrole, da su izvan sebe, da govore ono što ne žele, da čine ono što ne žele, kasnije im bude žao zbog toga, ali u tome trenutku oni nemaju kontrolu nad sobom. Ako nemamo kontrolu nad našim jezikom, nad našim osjećajima, odnosno nad našim postupcima koji mogu doista nekoga i povrijediti, koji mogu biti katastrofalni nekada, onda znači da netko drugi ima kontrolu nad nama. Ne kažem da kada smo bijesni ili ako je netko bijesan da je potpuno opsjednut, da je cijelo njegovo biće u posjedu demona, ali zasigurno da određena područja našeg života u tome trenutku dajemo Sotoni u posjed. To je napast. Dakle, Sotona nas napada i želi zauzeti određeno područje našeg života. I ako dopustimo da on kontrolira naš jezik, naše emocije ili naše postupke, tada ćemo zapravo biti mučeni od njega, jer će on iskoristiti nas da povrijedi drugoga, da učinimo nešto nažao drugome, odnosno da on to čini kroz nas. Jer bijes nerijetko dovodi do ludila, mahnitog, odnosno bezumnog ponašanja. Jednostavno kao da smo izgubili razum. Zapravo u tom trenutku mi smo se prepustili sotonskoj napasti, sotonskom zapravo iskušenju. To ne znači, kako sam rekao, da smo potpuno pod kontrolom đavla, ali ako nam se to konstantno događa, ako konstantno imamo problem s bijesom, ako konstantno ne možemo kontrolirati naš jezik, naše postupke, naše ponašanje, trebamo doista potražiti duhovnu pomoć od nebeskog Oca. Moliti njega da nas sačuva od svake sotonske napasti, da sačuva naš jezik, naše emocije, naše postupke, da budu uvijek sukladne njegovoj volji, da činimo ono što on želi da čini kroz nas, da se njemu prepustimo, da budemo Kristov posjed, da on govori kroz nas, da on čini djela ljubavi kroz nas, da naše ophođenje s drugim ljudima bude doista kristoliko, da govorimo, da se ophodimo onako kako bi Krist želio da se ophodimo prema drugima, a ne da dopustimo da đavao kontrolira naše biće. Dakle, nemojmo biti bijesni, nemojmo dozvoliti da bijes kontrolira naš život, odnosno demon,
već budimo kristoliki. Činimo dobro, govorimo dobro, a to možemo samo kada smo u trajnoj zajednici s Bogom. Kada čitamo njegovu riječ, kada se molimo, kada želimo činiti ono što Krist želi da činimo kroz njega, a ako se udaljujemo od Boga, ako sve više dopuštamo da đavao kontrolira naš život, vrlo lako možemo biti meta bijesova i da se to reflektira i na našem ponašanju, našem govoru, našim odnosima prema drugim ljudima. Neka nas Gospod sačuva od svake napasti. Nemojmo činiti ono što đavao želi da činimo, činimo ono što Bog želi da činimo. Jer ako popuštamo dio po dio, dakle, u našem životu, dio po dio, dakle našeg života dajemo njemu da bude u njegovom posjedu, odnosno đavlu, Sotoni, može se dogoditi da na kraju doista budemo i potpuno u njegovu posjedu. Zato ne dopustimo da niti jedan dio našega života bude u đavolskom posjedu, već neka Krist čisti naše živote, neka On koristi, dakle, naš jezik, neka On čini kroz nas ono što jest njegova volja. Pokorimo se Bogu, oduprimo se đavlu i pobjeći će od nas. Neka nas Bog sačuva od svakoga bijesa. Amen. Ako trebaš molitvu ili savjet, piši na e-mail koji vidiš u opisu ove objave. Bog te čuvao i blagoslovio.